Hvala, spremni. A, može. Ko je rekao spremni? Evo, pa čuli smo sada i gospođu Šimpragu u govoru, dakle svake godine dolazite na drugu lokaciju, dakle da biste govorili o žrtvama. Možete li nam reći, evo čuli smo i specifičnost ovog mjesta, što se dogodilo, zašto je važno da se to napriča? Da, ovdje su stradali mahom civili, mahom stari ili mahom nemoćni. Koji nisu nikome predstavljali opasnost, ali su ubijeni kao da jesu. I za to, ta ubistva koja su ovdje počinjene, do sada niko nije odgovarao. I da nema nas, nikakvog osjećaja povezano sa stradanjem. Niti osjećaj odgovornosti ne bi bilo. I zato ćemo nastaviti to činiti kao što smo to danas učinili ovdje, da podsjetimo da u ratu stradaju ljudi, da u ratu stradaju civili, da ponekad stradaju cijeli narodi, da ako se to zaboravlja, ratovi mogu biti gori nego što je bio. A buduće generacije ne zaslužuju suočavanje sa ovakvim iskustvom. Bilo Hrvati koji su imali svoje iskustvo u prvim godinama rata, bilo Srbi na ovim područjima koji su imali svoje iskustvo zadnjih godina rata. A svi zajedno tu vrstu ubitaka, tu vrstu izgubljenih godina, tu vrstu izgubljenih života i izgubljenog društvenog bogatstva niko ne bi trebao doživjeti, a još manje trebao zaboraviti. Sada ste rekli da nema vas, da vi o tome ne govorite, da se o tome ne bi puno čulo u javnosti. Znači li to da i hrvatska vlast to možda ignorira? Jeste li nezadovoljni njihovim pristupom prema ovakvim temama? Kažem da nema nas, onda kažem da nema Srpskog naroda vijeća, dokumente, inicijative za ljudska prava mladih. Vjerujem da osim ovdašnjih mještana koji bi to u tišini uradili, niko ne sjeća. Kao što se niko ne sjeća odgovornosti da počine na zločine ovdje i na drugim mjestima. I ponavlja priču kako je sve čisto kao suda. Možda baš kao suda između dve komemoracije, prošlogodišnje i ovogodišnje, promijenila politička klima u Hrvatskoj. Da je vlada otišla u desno, vi više niste u njoj. Samim tim, kakvu proslavu očekujete za dva dana ovdje u Kninu i kakve poruke? Nadamo se da ono što smo započeli prije 4 godine nije bilo uzalo. A to je da pokušamo okrenuti stranicu u načinu na koji se sjećamo. I da svako napravi iskorak koji može u tom trenutku napraviti. Kako bi se odmakli od rata, osudili ratne huškače i ratne politike, kako bismo se sjetili stradanja i izrazili žaljenje Srbi, Hrvata, a predstavnici Hrvatske države Srba. Predstavnici Srba izraze žaljenje Hrvata, zbog stradanja Hrvata, predstavnici Hrvatske države žaljenje zbog stradanja Srba. Nadam se da ove godine neće biti tonova niti glasova kako smo čuli ranije. Po onome što do sada vidimo, moglo bi biti tako.
i da će biti smjerom, i da će biti s obzirom i uzimanjem i dijeljenjem osjećaja i suosjećaja za stradanje drugih, kao što je to danas učinila Anja Šimpraga, kao što smo to danas uradili mi u našoj izjavi sjećanja i kao što to činimo u svakoj prilici, pa evo i ja sada ovdje kažem, žao mi je svakog našeg sugrađanina, nedužnoga pripadnika hrvatskog naroda, svakog čovjeka koji je u uniformi poginuo, a nije trebao poginuti. Žao. Kada spominjete tonove koje smo mogli ranije čuti, mislite li na prošlogodišnje na obilježavanju Oluje ili na ove možda koje čujemo od domovinskog pokreta od kada su oni ušli u vlast? Mislite li da vam već sada zaokreću priču malo više desno i nekom smjeru koji je drugačiji od onoga što kažete je započet možda prije nekoliko godina? Sasvim sigurno da je drugačije. I nije samo domovinski pokret. I najviši predstavnici države su zaokrenuli stvar. Mislite na predsjednika? I izjednačili se sa političkim ekstremistima i u politici sjećanja, i u političkoj retorici, i u odnosu prema prošlosti općenito. Do prije godinu dana smo u Vukovaru se mogli sjećati svi žrtve. A onda se dogodilo to da su pod jednim znamenjem otišli svi, a mi smo morali ostati u svojim prostorijama u Zagrebu. Svi su otišli pod znamenjem ustaškog pozdrava za dom spremni i tako po našem mišljenju ne samo osujetili nas da se sjećamo žrtava, nego istovremeno zaboravili što su temeljne ustavne vrijednosti Republike Hrvatske. U njima nema mjesta niti prostora za dom spremni. Po vama ima li vlada tu neki propust nečinjenja kada govorimo za dom spremni? Dakle, očigledno da se to ne kažnjava na način ako se može, ne ulazi u kazneni zakon. Dakle, treba li se činiti više od onoga što se samo govori? Ja nisam vidio da se iko javio kada je jedan od naših kolega u Saboru po drugi put, a nije iz domovinskog pokreta, uzviknuo za dom spremni. Nisam vidio da je to osudio i jedan državni dužnosnik. Nisam vidio da je to osudio jedan medij, nisam vidio da je to osudio jedna relevantna institucija ili i relevantan čovjek, jer se navikao, jer je postalo normalno. A kao što ste čuli i gospođu Šimpragu, nama nije normalno i mi ćemo ponavljati da to nije normalno i da je to suprotno vrednostima ustavnog poretka Republike Hrvatske i vrednostima zajedničke stečevine Europske unije. Treba li premijer pa čvršće i jasnije osuditi? Evo, kažete sami, nije bilo reakcija. Je li njegova, bili njegova poruka i njegova osuda bila značajna da tako jasno istupi i to osudi? Svi koji imaju odgovornost i moć da to učine, bili političari na najvišem nivou u državi, bili predstavnici crkava, bili predstavnici inteligencije, to trebaju učiniti jer je taj pozdrav trajno osramoćen i okrvavljen od onih koji su ga koristili kao službeni pozdrav za vrijeme kvislinške nezavisne države Hrvatske. Hvala.